Pobjede za redom za sastav Valentina Barišića. Ovog vikenda u Sesvetama palo je Lučko rezultatom 2-0. E sad, zamislite ovo, vrlo dobra predstava na istoku Zagreba, a prigoda i nije bilo kao u nekim drugim utakmicama. No vidjeli smo majstoriju Štroka, fenomenalnog Kamerunca, novo pojačanje crveno-crnih Ohanza Franka i talent mladog trenera Barišića na klupi Lučko koji doslovno maksimum vuče iz ipak dijelom limitirane družine Lučkog. Idemo redom. Nakon ne baš puno pokušaja, ovaj mladić koji ima bezbroj ovakvih utakmica u nogama, Hrvoje Štrok, odlučio je odapeti. I gle kako. U 20. minuti domaćin Sesvete vodi 1-0. Izdvojit valja pokušaj agilnog Ćorića. I ovaj pokušaj Lučkog. I tako do 44. minute kada domaći napadač Kovačević nesportski udara gostujućeg igrača i zarađuje izravni crveni karton. Kakva glupost sesvetskog napadača. U drugom dijelu domaći su se aktivno branili, pomalo orijentirani na čuvanje vrata zbog igrača manje. A tada iskustvo, mudrost trenera Seseta Valentina Barišića dolazi na vidjelo. U vatru baca Kamerunca Ohanzu Zou Franka, koji već u prvom napadu pokazuje koja je vatra taj dečko. Sjajna dubinska lopta za oči u oči sa Hendijom, a to Frank pretvara u vodstvo od 2-0. Do kraja utakmice rezultat se nije mijenjao. Dobro, igramo već 4 pobjede za redom, smo spojili sad. Ovaj crveni karton nepotrebno je bilo stvarno, ali dobro, izdržali smo do kraja, pokazali karakter i idemo dalje. Petak idemo u Goricu i nadam se da ćemo nastaviti. Kako je ozračje u slačionici? Atmosfera je vrhunska. Zoja Frank je pravo osvježenje. Kako to da je tu u Sesvetama i kako to da je tek sad došao? Ja, it was very good. Thank my teammate. Zahvaljujem prije svega svojoj ekipi, bila je pomalo delikatna utakmica za nas i smo bili favoriti u ovoj utakmici, ali stvarno sam sretan što sam zabio prvi gol. Bio sam ozlijeđen u drugoj grčkoj ligi dugo vremena, ljudi u klubu su me htjeli, a čuo sam od mnogih da je dobra klima ovdje i sretan sam zaista što sam tu. Trener Lučkog, Dario Bašić. Imamo problem te kvalitete, to su igrači bez iskustva igranja druge lige, pa čak neki bez iskustva igranja treće lige, ili su došli iz juniorskog nogometa ili iz niže razrednog nogometa. Naši planovi iz početka sezone se nismo mijenili. Mi smo znali u startu šta je da će biti to borba za jedan opstanak. Mi pokušavamo u ovom dijelu isprofilirati 2-3 mlada igrača, što smo i na neku ruku uspjeli, je to mali Aralica koji se isprofilirao. Imamo još jedno 2 igrača mlada u pripremi koje ćemo lansirati kroz sljedeća kola i to je taj plan, jednostavno skupiti do zime što je veći broj bodova, zadržati možda jedan kostur te mlade momčadi i onda se moramo obavezno pojačati na zimu s jedno 3-4 kvalitetna iskusna igrača da bi i ti mladi igrači mogli kvalitetnije stasati iz njih. Sljedeći protivnik Dugopolje. Nismo ni mi ni jednoj utakmici favorit, uvijek smo nekako u podređenom položaju zbog svoje kvalitete, ali mi ćemo u principu raditi na tome da pokušamo ne izgubiti. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr.